jedin su Duka Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Amosa. Ovo govori Gospodin svemogući. Jao bezbrižnjima na Sionu i spokojnjima na Samarijskoj gori. Ležeći na bjelokosnim posteljama, na počivaljkama izvaljeni, jedu janjad iz stada i telad iz staje. Deru se uza zvuk harfe, izumljuju glazbala kod David, piju vino iz vrčeva i mašu se najfinijim uljem, ali sa slom Josipov ne mare. Stok će prvi sad biti prognani, umuknut će veselje raskošnika. Riječ Gospodnja. Gospodin ostaje vjeran do vijeka. Gospodin ostaje vjeran do vijeka. On ostaje vjeran do vijeka. Potlačenima vraća kravicu, a gladima kruha daje. Gospodin oslobađa sužnje. Gospodin slijepcima oči otvara. Gospodin uspravlja prignute. Gospodin ljubi pravedne. Gospodin ostaje vjeran do vijeka. Gospodin štiti pridošlice, sirote i udovice podupire, a grešnicima mrsi putove. Gospodin će kraljevati do vijeka, tvoj Bog, Sione, od koljena do koljena. Gospodin ostaje vjeran do vijeka. Čitanje prve poslanice svetog Pavla apostola Timoteju. Boži čovječe, teži za pravednošću, pobožnošću, vjerom, ljubavlju, postojanošću, krotkošću. Bi dobar tvoj vjere, osvoji vječni život na koji si pozvan i radi kojega si dao ono lijepo svjedočanstvo pred mnogim svjedocima. Zapovjedam pred Bogom koji svemu život daje i pred Kristom Isusom koji pred Poncijem Pilatom posvjedoči lijepo svjedočanstvo. Čuvaj zapovjed, neokaljeno i besprijekorno, do pojavka Gospodina našeg Isusa Krista. Njega će u svoje vrijeme pokazati On, blaženi i jedini vladar, kralj kraljeva i gospodar gospodara, koji jedini ima besmrtnost, prebiva u svjetlu nedostupnu, koga nitko ljudi ne vidje, niti ga vidjeti može. Njemu čast i vlast vjekovječna. Amen. Riječ je Gospodnja. Čak su i psi dolazili i lizali mu čireve.
Kad umrije siroma, odnesoše ga anđeli u krilo Abrahamovo. Umrije i bogataš, te bude pokopan. Tada u teškim mukama u paklu podiže svoje oči te iz daleka ugleda Abrahama i u krilu mu Lazara pozavapi. Oče Abrahame, smiluj mi se i pošalji Lazara da umoči vršak svoga prsta u vodu i raskladi mi jezik, jer se strašno mučim u ovom plamenu. Reče na to Abraham, sinko, sjeti se da si za života primio dobra svoja, a tako i Lazar zla. Sada se on ovdje tješi, a ti se mučiš. K tome, između nas i vas, zjapi provalija golema, te koji bi i htjeli prijeći odavde k vama, ne mogu, a ni odatle k nama prijelaza nema. Na to će bogataš, molim te onda, oče, pošalji Lazara u kuću oca moga. Imam petero braće, pa neka im posvjedoči da i oni ne dođu u ovo mjesto muka. Kaže Abraham, imaju Mojsija i proroke, njih neka poslušaju. A on će, o ne, oče Abrahame, nego dođe li tko od mrtvih i k njima obratit će se. Reče mu, ako ne slušaju Mojsija i proroka, neće povjerovati sve da i od mrtvih tko ustane. Riječ Gospodnja. Mi trebamo prepoznati ljepotu i uzvišenost našega života. Možda nam se mnogo puta u životu dogodi da olako prolazimo preko naših događaja, preko naših muka, patnji ili radosti koje mi svakodnevno živimo. Ništa se slučajno ne događa u životu, nema slučajnosti. Sve ima svoj razlog i sve ima, evo, svoju poruku. Čak Sveti Pavlo kaže, niti jedan glas, niti jedna riječ nema bez značenja. Sve ima svoj razlog. Zašto se izgovori? Zašto se kaže? Evo, zbog toga smo pozvani prosuđivati naše misli, prosuđivati naše riječi. Jer svaka naša riječ ima određenu težinu i vrijednost. Ako onda mislimo o težini i vrijednosti Božjih riječi, onda se možemo duplo i trebamo duplo zapitati zašto nam Isus nešto govori. Naprimjer, kad god čitamo Božju riječ, trebamo uvijek dobro paziti komu Isus osobito govori. Neke stvari govori učenicima, neke stvari govori svojim apostolima, neke stvari govori mnoštvu, neke stvari govori pismoznancima, danas govori farizejima. I trebamo vidjeti, evo, zašto to Isus govori farizejima. Tko su farizeji? Farizeji, po zakonski govoreći, su bili ljudi koji su jako bili pažljivi na zakon i trebali su sve doslovno učiniti i napraviti. I oni su bili izvršitelji toga zakona. Ali to im nije bilo dovoljno. Nije bilo dovoljno da su oni bili pošteni, recimo, evo, pred zakonom, Mojsijevim zakonom, ne? Nego oni su onda iz te svoje pravednosti počeli osuđivati ljude. Evo, zašto oni ne čine onako kako Mojsije govori? I onda su sebe uzdizali.
evo, iznad drugih i počeli svojim mišljenjem, svojim riječima tlačiti druge. I zato sad Isus govori njima, ali evo, mi trebamo vidjeti da li možda slučajno u meni ne stoji neki farizej i da li možda i meni ne govori nešto što bi trebalo primiti Božje evo, svjetlo, da bi se ja mogao onda i promijeniti. Ne. Recimo početak evo, ovoga evanđelja, reče Isus farizejima, bijaše neki bogataš. Odjelo se u grinis i tanan i lan i damarice se sjajno ugostio. Vidite, ovo je velika rečenica. Znači, bogataš. I svatko od nas može biti bogat u sebi. Čime može biti bogat? Može biti bogat svetošću, recimo, na svoj način svetošću, da ima savršenu sliku o sebi. Ja sam pravedan, ja sam čist, ja sam svet, a sve oko mene je prljavština, svi oko mene su nepravednici i svi su veliki grešnici. To znači imati bogato mišljenje o sebi. I kako se taj bogataš odnosio? Kaže da se odjevao u lan, u bogati, evo, bogatu obleku i da se danomice gostio. Evo u čemu je bio njegov život. On imao drugoga zanimanja. Njemu je najviše stalo da kako će se on lijepo obući i kako će dobro jesti, kako će se veseliti. I u tome mu je prolazio život. Gdje je tvoj život? Gdje je moj život, draga sestra i dragi brate? U čemu je smisao tvoga života? Gdje je tvoje ostvarenje? I vidite, pored ovoga bogataša bio je i taj siromah imenom Lazar. Evo, Sveti Luka govori o Lazaru, ne? A neki siromah imenom Lazar ležao je sav u žirevima pred njegovim vratima, pred njegovim vratima. I priželjkivao nasititi se onim što je padalo s bogataševa stola. Čak su i psi dolazili i lizali mu čireve. Vidite, s jedne strane imamo bogataša koji ima samo dvije stvari najvažnije u životu. Da se dobro obuče, da se dobro napapa, napije i on više ništa ne treba. A ovaj Lazar pred vratima njegovim je stajao, nepomičan. Prosio je, priželjkivao je, ne da bude s njim za stolom, ne da se i on gosti, nego da se nahrani onime što je padalo s njegova stola. I nikoga ne imao da ga utješi, da mu pomaže rane. Kaže, u čirevima je bio, psi su došli lizati njegove rane. Psi su došli da ga utješe, rekli bismo. Kako to da godinama taj bogataš nije se osvrnuo evo na toga siromaha koji treba njegovu pomoć, treba njegovu blizinu? Evo našega pitanja, drage sestre i braćo, na što nas Isus upozorava i vodi, da razmišljamo i u svijetlu one slike koje sam vam prije rekao, evo ona zlatna noga Isusova, koji kao vojnici, svi ljudi slijede tu nogu, ne mareći niti jedan za drugoga, nego im je stalo da se drže svoga bogatstva i slijede Isusovu zlatnu nogu. A ovi drugi slijede Isusovu raspetu nogu, krvavu nogu i njima je stalo samo da na pravi put idu. Koji je taj bogataš, drage sestre i braćo? I gdje mi možemo prepoznati našeg bogataša? Možda upravo tvojoj obitelji, možda upravo u našoj zajednici, možda upravo na radnom mjestu. Koji je taj Lazar u tvojom životu koji stoji svakodnevno pred tvojim vratima i čeka da ga ti pogledaš, čeka da ga ti zagrliš, čeka da mu, evo, izliječiš rane kako bi, evo, mogao i ustati na svoje noge. Ležao je tamo pred vratima. Zamisliti kakvu okorjenost je imao taj bogataš da uopće ga nije htio vidjeti. Koliko okorilo srca jedan čovjek može imati da ne može prepoznati svoga susjeda, svoju ženu, svoga muža, neka ti bude. Ti si osuđen da budeš u čirevima, ti si osuđen da patiš i nema ničega između tebe i mene. I takav je on imao stav. I zamislite sada kako Isus ide sve dublje i dublje u objavu i svjetlo koje nam Gospodin daruje. Kaže, kad umrije siromah, odnesuše ga anđeli u krilo Abrahamovo.
Čim je on završio ovaj život, njega su ruke anđelove. Evo, anđeli su ga odveli u krilo Abrahamovo. Vidite ovu dinamiku da nije bio sam, nego odmah su došli anđeli i odveli ga u krilo Abrahamovo, to znači za Židove, da je u najuzvišenije nebo došao. Abraham je najsvetiji čovjek, praotac naše vjere. Znači, odmah su ga odveli tamo. A kaže sveti Luka, umrije i bogataš i bi pokopan. Zamislite, ova ide gore, a ova ide dolje. Kako se to sad počelo, evo, događati, ne? Kaže, biješe pokopan. I odmah nastavlja, ne? Tada u teškim mukama u paklu podiže svoje oči izdaleka i ugleda Abrahama i u krilu mu Lazara, pa zavapi: Oče Abrahame, smiluj mi se, i pošalji Lazara da umoči vršak svoga prsta u vodu i raspadi mi jezik. Vidite sada kako se nalazi daleko od one blizine, znači on je bio odmah iza njegovih vrata, stvorila se nekakva daljina, nekakva razdaljenost. Što se to preokrenulo u trenutku kada je on bio odvojen, njegova duša bila odvojena od njegova tijela? Odjednom je ušao u jedno stanje velike daljine. Ovo se, drage sestre i braće, događa. Mi trebamo približavati te daljine. Mi smo pozvani da prepoznamo braće i sestre u njihovim potrebama i da jasno možemo, evo, izraziti našu potrebu drugome. Zato smo ovdje na zemlji, da možemo pomoći jedni drugima. Bog tebe treba u konkretnoj situaciji. Bog nas treba. Zamislite našu majku Tereziju, evo, nedavno proglašena svetom. Ona je bila redovnica. Rekli bismo da je bila uspješna u svome životu. Imala svoj stil života, bila profesorica i tako. Ali unutra imala nekakvi čudni nemir. Bog joj nije dao mira da bude i u tome redovničkom životu, iako bila posvećena, služila Bogu, služila crkvi. Bog joj dao neki sveti nemir da nije mogla ostati na miru, jer je čula o tim siromasima, o tim prognanicima. Razumijete, i ona je spremna ostaviti taj redovnički komoditet i taj uspjeh kao profesorice, i ona odlazi na cestu živjeti sa siromasima. Vidite što čini Božja milost. Vidite kako majka Terezija je uklonila tu razdaljenost. I vidite ovo sad što se događa. Ona je bila pripadnica tih svojih sestara i onda kada je odlučila da napusti svoj red, pitala je te iste časne gdje ona živjela, imali su kuću u Kalkuti. I ona je molila kada ide iz, evo, svoga samostana gdje je živjela do tada, da jednu noć prenoći u tom samostanu gdje je već živjela cijeli život, ne. I ona zove sestre i kaže: mogu li jednu noć, evo, dolazim toliko puta, i sestre nisu dopustile da prenoći jednu noć. Te iste časne gdje je živjela cijeli život. Ne. I ko je otvara vrata u toj noći? Musliman. Odnosno, musliman. I on je prima u kuću da prenoći u Kalkuti. Danas ta kuća toga muslimana je glavna kuća sestara misionarki ljubavi. Središnja kuća. I ta žena dođe, obučena u sari, i počela služiti te gubave. Ona je prekrižila svoj život priješnji. Ona je otišla na cestu i boravila sa tim ljudima. Znamo kako su u Indiji sekte, ne? Odnosno, kako se zove, kaste, ne sekte. Kaste, i oni to ne smiju prekršiti, ove te kaste. Ne mogu iz jedne u drugu doći, ne? Jer on to strogo gleda. I sad dolazi ta žena, kršćanka, srcem puno ljubavi, za nju ne postoji te razlike. Ona je prelamala te razlike. I ona njeguje te bolesnike, ozdravlja, sjećamo se jednog iz njezina životopisa i iz toliko svjedočanstva. Jedan hinduista je rekao, kaže: živio sam kao životinja, a umirem kao anđel. Završava život kao anđel. Vidite, jedna katolkinja, jedna banka,
jedna redovnica koja se pretvara u živi živi svjedok evo Božje istinske ljubavi. I koliko je ona promijenila evo taj mentalitet u Indiji. Vidite da ona nije prekrižila ruke i očistila ruke kao Pilat i mene to ne zanima. Ove razdaljenosti mi trebamo smanjivati, drage sestre i braće. Ovu otuđenost moramo, koliki razdori su u našoj katoličkoj crkvi događa, u našim obiteljima, u našim zajednicama. Mi sve više gubimo tu svijest da smo mi mistično tijelo Kristovo i da smo udovi jedni drugih. I to moramo razumjeti. Vidite kako se postaje bogataš. Bogataš je onaj koji jednostavno ne želi staviti svoja blaga na raspolaganju braći i sestrima. I on reže druge. Za njega ne postoji drugi. Ovo se ne smije dogoditi. Imam predivan primjer svetoga Franje Asiškoga. Bog ulazi u njegov život, moli pred križnjem i kaže, Gospodine, pa koji je smisao moga života? Što ja trebam učiniti? I Gospodin mu objavlja, kaže, idi popravi moju crkvu koju vidiš kako se ruši. Ruši se crkva. I on ide i počinje obnavljati tu crkvu. I ide gubavce njegovati. Nečiste gubavce. Vidite kako ta Božja ljubav pobijedi u čovjeku i on se više ne boji. Isto kao i majka Terezija. Koji su gubavci u tvome životu? Sjećam se, sad ću vam reći ovaj jedan san kojeg sam imao još kao mladić. Baš vezan uz gubavce. Sad je to došlo na pamet i vjerujem da Duh Sveti budi upravo evo, u dinamici ovoga evanđelja. Sanjam jednog gubavoga čovjeka, ne? I njegove lice svo nagriženo gube, izobličeno lice. A i ja se sjetim nekako kako je Sveti Franjo poljubio gubavca i kako je pobijedio to zlo u sebi. Kažu nam životopisi svetoga Franje da je on bježao gubavaca, smrtili su, ne, i bježao, ne. I jednoga dana, evo, on je pobijedio sebe unutra i išao i zadrlio gubavca i poljubio gubavca. I tada se sve promijenilo u njemu. I tada je počeo svjedočiti i kaže, sve ono što mi je do sada bilo gorko, postalo mi je slatko. A što mi je bilo slatko, postalo mi je gorko. U njemu se to promijenilo. I on je postao novo stvorenje. I onda se pobjedio strah u sebi. Zamislite, zamislite majku Tereziju koja je godinama njegovala gubavce i nikad zarazu nije i dobila. Znate koju ludost smo mi živjeli 3 godine pandemije, da se to širi, da se to ovo. Razumijete, a ona je bila sa gubavcima dano, noćno i nikad se nije zarazila. Koji Sveti Franjo, koji toliki, razumijete. I dobro, ja se sjetim toga, u snu se sjetim toga da je Sveti Franjo zagrlio toga gubavca i ja vidim toga čovjeka potpuno izopačena u licu i ja njemu kažem, ljubim te, ne? Iz mene je kriknulo u snu, ljubim te. I kako sam ja njemu rekao, ljubim te, njemu je pala guba sa lica. Komad gube mu je pala, postalo mu je čisto lice. Kad sam ja to vidio, ja kažem, ljubim te, ljubim te. Trčao sam za njega, za njim, ne? I kako sam tu govorio, s njega je opadala ta guba. Ali ja vam ne mogu opisati taj jedan duboki osjećaj koji sam ja vidio svaki puta kada sam njemu rekao ljubim te, njemu je bilo i drago i teško, u istom trenutku. Kad sam ja vidio da idem prema njemu i kažem ljubim te, njemu guba pade i on bježi od mene i trči od mene, ne, a ja za njim, ljubim te, ljubim te, i padam u guba i on ode. I tako sam se probudio. Tako mi je to bilo moćno, drage sestre i braće. Ljubav je najveći egzorcizam. Ljubav je najveća pobjeda. Ljubav je snaga Božja. I vidite kako taj bogataš, evo, nije jednostavno otvorio svoje srce za ljubav za tim čovjekom, ne? I gledajte što se onda događa. Gospodin Isus nam još dublje objavljuje stvari, ne? Kaže, oče Abrahame, smiluj mi se i pošalji Lazara do moći vršak svoga prsta. Da mi što on traži? Od onoga velikoga veselja, banketa i oblačenja spao je na to da treba malo vode u tom ognju. Da umoči vršak svoga prsta u vodu i rashladi mi jezik, jer se strašno mučim u ovom plamenu. Plamen ima. Plamen izgara. Reče na to Abraham, sinko, sjeti se da si za života primio dobra svoja, a tako i Lazar zla.
Razumijete, svi smo ih primili. Razumijete? Sad ti kad se pitaš, zbog čega si ti rođen recimo u bogatoj obitelji, jesi ti zavrijedio? Da si ti rođen u bogatoj obitelji, da ti imaš sve sređeno. Što je to? Da li zaista si ti, da su tvoji radili, stekli i da ti zajedno radiš i stičeš i uživaš u to blago? Ili je to tebi naslijeđeno, ti imaš to, ne? Ili recimo zašto su neki siromašni? Nije pitanje o tome da je neko rođen u siromašnoj ili u bogatoj obitelji, nego je pitanje kako se odnosiš prema tome, kako živiš. Recimo ima zdravih ljudi koji su jako zločesti, upropaštavaju sve oko sebe, a ima bolesnih ljudi koji su sretni ljudi. Ja sam danas rekao jednoj obitelji, Sveti Franjo je imao 17 bolesti, on je trpio od 17 bolesti, a nema sretni čovjeka na zemlji nije bilo. Kako on na samrt je pjevao. Pjeva on, slavi Gospodina i za sestricu smrt. Hvaljen budi Gospodine moj, po sestri nam tjelesne smrti, koji nijedan smrtnik umaći neće. Jao onome koji smrtno umiru u grijehu, a blažene koje ti nađeš po voli presvete svoje, jer druga im smrt namuditi neće. Postoji dvije smrti, dragi sestri i braće. Dvije smrti. Postoji ta smrt našega tijela i postoji ona vječna smrt. Jao onome koji u smrtnom umiru grijehu, a blažene koje ti nađeš po volji presvetoj svoje, jer druga im smrt navoditi neće. Vidite, ovo je ta mudrost i svjetlo koje nam Gospodin daje. Mi moramo imati pred sobom tu jasnoću. Gdje ide moj život? Gdje ja trošim moje darove, moje milosti, moje sposobnosti? Da li sam ja zaista sretan u sebi i da druge usrećujem ili želim samo za sebe? Samo da ja. I to ovdje ništa nema o njemu čime se bavio, da neko pomoga, da je drugi usrećivao. Njemu je bilo najvažnije, evo, da se odijelo u grimis i tanani lan i danomice se sjajno gostio. I onda dalje, ne? Kaže ona, sada se on ovdje tješi, govorimo Abraham, on se sada tješi, dobi utjehu, a ti se mučiš. Evo, dobio si svoje, ne? K tome između nas i vas zjavi provalija golema, te koji bi htjeli prijeći odavde k vama ne mogu, a ni odavde k nama prijelaza nema. Vidite, na latinskom i italijanskom ovaj je prijevod da je napravljena ta provalija, da je uspostavljena provalija, ne? Zjavi. Ovo je onako rečeno objektivno, ne? Uspostavljena je provalija i poslije smrti, poslije, nema više prijelaza. Vidi kako nam Evanđelje kaže, znači iz neba su ljudi puni ljubavi, oni bi htjeli njima pomoć dolje, ali ne mogu jer je provalija. A još ozdola bi htjeli doći gore, ali ne možeš više. Ne. Sada je ova prilika. Vidite koji je lijek ovdje, protiv reinkarnacije. Mnogi danas zaluđeni, kažu bit će reinkarnacija, ne? Ponovno ćeš dobiti život, ne? Ponovno ćeš se pretvoriti u neku životinju, ponovno ćeš imati neki način da živiš ovdje, ne? To su samo varke sopranske, da zaboraviš da je tvoj život jedan, jedini ovdje na zemlji i kasnije taj sud. Razumijete? Ko što je tamo Isus Nikodemu kaže, nanovo se od ozgor mora telo biti, a on ne razumije, kaže, šta zar moram kao star vratit se ponovno u krilu majčinu? Evo ti je reinkarnacija, on ne razumije. I mnogi ljudi misle, ponovno ću se vratiti u krilu materinu. Ne, neće se ponovno vratiti. Odozgo se moraš probiti. To znači dopustiti sili Duha Svetoga da te preporodi i da budeš novo stvorenje. Danas, nažalost, neki svećenici i biskupi ne vjeruju više u pakao. Ja znam jednog iz moje obitelji, bliske obitelji koji je slušao svećenika, kaže, pa nema pakao. Tako se taj čovjek sablaznio da godinama nije u crkvu. Svećenici međusobno pričaju. I onda kažem, dođite malo da vidite kako se mi borimo sa demonima, koji egzorcisti sam jedine, da toliko ima egzorcista na svijetu. Dođite, vidite lice toga pakla i kroz demone što su sposobni činiti. Ali to je zaluđenost i zaluđuju mnoge druge. Kaže, nije ovo grijeh. Budi tamo, pa kupuju brakove, kupuju krštenja, kupuju vjenčanja. I to je Isusova crkva u nekim segmentima za nekim svećenicima. Ne, dragi sestre i braće, ima velika provalija. I mi toga trebamo biti svjesni. I slušajmo dalje. Nato će bogataš, molim te onda, oče, pošalji Lazara u kuću oca mojega,
imam petero braće, pa neka im posvjedoči da oni ne dođu u ovo mjesto muka. Zamislite kako još u njegovom mozgu, iako je pokojni, još u njegovom mozgu da mu Lazar služi. I kaže Abrahamu, ne pošalji Lazar da bi moči prst. I sad mu ponovno kaže, ne pošalji Lazar neka ide. Samo Lazar treba skakati okolo, jel? Tam neko je bolesni um koji dođe i upakne u tata. A što ti činiš? Gdje je tvoje srce? Gdje je tvoja ljubav? Kaže, pošanje, reci, pošanje, ne? A vidite kako Abraham štiti ovoga Lazara. Nemaš, njemu je gotovo. On je svoje odradio. I on sada uživ, on je u Zagrebu, sad je vrijeme slave. Ne možeš ti utjecati na njegov život više. Gazio si ga cijeli život. I sad se on probudio za odgovornost njegove braće. Vidite sebičnost, ne? Za braću mu je sada stalo. Ali Lazar treba raditi. Nije rekao Abrahame da ti se potrudi, nego Lazar. Uvijek sluga, uvijek plaćenje, ne? A što kaže Abraham? Imaju Mojsija i prorok. Pustiti Lazara. Imaju tamo pismo, sve to pismo. Sve imaju tamo, sve je tamo napisano. Ako oni imaju razume i srca, imaju tamo da čitaju, nek nauče što tamo piše. Ne? Nego dođe li tko od mrtvih, njima obratit će se. Reče mu, ako ne slušaju Mojsija i proroka, neće povjerovati sveta i od mrtvih tko ustane. Vidite, konec. To je kraj objave. Ako Isus dolazi, razumijete, i u mrtvih uskrsu i sada, apostoli su ga vidjeli, Isus ga pokazuje, gledaj, pre svetog Faustini su kad dolazi, svetom Franji, toliki svjedoci. Pa ja sam osobno doživio, toliki ljudi su ga doživjeli. I ljudi ne vjeruju. Pa Toma nije vjerovost. Sveti Toma, je ovdje se sveća za to Toma. Ne vjeruje Toma. Apostol kaže, vidjeli smo Gospodina. I to nam je rekao. A on kaže, ne, dok ne stavi prstvo i šagu, ja neću vjerovati. Evo tako mi. I onda dolazi Gospodin ponovno, kako je ljubav Božja velika. On ponovno dolazi neko sedam dana Isus. I stane, samo za Tomu dolazi. Samo radi tome dolazi sljedeće nedjelje i kaže Toma dođi, sad si ti na redu, dođi i stavi svoju ruku. Evo, i to je veliko Božje milosrđe koje se objavlja. Nevjera, drage sestre i braćo, ono što sam na početku današnjeg dana rekao, one tri stvarnosti. Vjera, povjerenje i ljubav. Zašto se javlja tolika magija, toliko idolopoklonstvo i praznovanje u današnjem svijetu? Zašto toliki vraćani, hođe, imaju na pretek posla? Zato što je manjak vjere, zato što se ne propovijeda evanđelje, nego politika i ne zna kakva ekonomija. Vjera, ovo je pitanje, drage sestre i braća. Kaže, neće vjerovati. Vjera nas spašava. Znate što je vjera? Poslanica Hebrejima kaže, vjera je već imanje onoga čemu se nadamo. Treba ti zdravlje? Onda to imaš i vjeruješ i ti ćeš imati. Treba ti posao, ako istinski vjeruješ, ti već imaš posao i doći će. To je vjera. Vjera je da ja sada vjerujem u vječni život, jer sam ga iskusio. Jer je Božja pobjeda velika. Evo želim ovdje, prvi put sam ovdje u Njemačkoj, u Stuttgartu. Kada je Gospodin pokucao na moje vrata, ja sam rekao, da, Gospodine, želim. I Gospodin od mene tražio da živim samo presvete Eukaristije. 40 dana nisam ništa jeo. Samo sam Eukaristiju blagovao. I dok smo imali klanjanje tamo u samostalu, imali smo u crkvi, je bilo klanjanje, i ja klečem, bio je moj sat, i ja klečem, i ja doživljavam prisutnost Isusa, živu prisutnost. Isus meni kaže, ja te hranim iz svih tabernakola. I ja padam u duhu. Ja više nisam znao za sebe, sveće mi. Ja padam. I ljudi gledali me, ne? Ja se pridignem gore. U sekundi ponovno kleknem, ne? I ja čujem ponovno Isusov glas. Ja te hranim iz svih tabernakola. Ja kukruška ponovno na pol. I ja se diđem, sam se diđem, ne bi ljudi zuhranjali se koji ovdje u kapelu što imali hranje klanjanje, ne? Tako, i ja ponovno se diđem i kaže, Gospod, blaženstvo,
pun sam bio Isusove ljubavi i Duha Svetog. Ja pomno, i on meni kaže, pa, ali da te hranim od svih tabernakula svijeta. I ja zum po treći put dobro. I on je stavio taj pečat u me 40 dana, samo sve te priče što sam živio. I sad pitajte mene, pitajte fratra gdje sam živio, su oni isto vojeli. Jedan fratra rekao, ajde ispruči ruke da vidi kako ti se prsti trešu. Moji prsti ravni. Ja postim ništa, potpuno zdrav. Moji obitelji Isusu se brinuli da ne umre. Ja sam povjerovao Gospodinu. Mene Gospodin traži. Ja sam mu dao taj dar. I onda se to dogodilo. Dogodilo se to što je htio. Može se cijeli svijet okrenuti ovako. Mogu i biskupi i kardinali navjerovati i proganjati me. Mene to ne zanima. Ja znam ko se nastanio u meni i ko mi govori. Što Pavo kaže, ja znam komu sam povjerovao. Mi znamo zašto je Sveti Petar dao svoj život i svoj i apostoli. Ja znam, mi znamo. I može se sve okrenuti i proganjati i svi nas mogu... Znate što sam dobio danas neku sliku? Sada neki prodaju kutiju sa korpusom Isusovim, čekićem i i drvom. I znate što piše na engleskom? Razapni sam Isusa. Evo, to je mentalitet dok smo došli. A mi svećenici proganjamo jedne druge, proganjamo naše katolike. Sad čujemo u Hrvatskoj kako se smanjio broj katolika. Ispod 79. I ko je za to kriv? Ko će za to odgovarati? Vjera. Kaže nam danas, Evanđelje kaže, ako ne slušaju Mojsija i proroka, neće povjerovati sve da je od mrtvih tko ustane. Zamislite što mi jedan crkveni dostojanstvenik rekao kad sam ponudio za statute naše za ovo duhovno obitelj i sve to. On meni kaže, taman završi u paklu, neću ti potvrdi statute. To je isto. Kako je tvoje srce ranjeno ljubomorom i zavišću? Kako je tvoje srce? Pred Bogom prvo. Neće prvo. I zašto se mi trebamo čuditi kad Isus kaže? Pa da je od mrtvih uskrsne. Neće vjerovati. Ovo je naša slobodna volja, draga sestre i braće. Ali ono se lijepo kaže našemu narodu. Možeš činiti što god hoćeš, ali ne dokle god hoćeš. E tako je i bogataš. Mislio laneno, lijepo, purpur, moja fotelja, hrana, šetnje, uživancija, tako. I misliš da si ti kralj, misliš da si ti Bog na ovoj zemlji. Kako god kakve odgovornosti imaš. Ne, doći će kralj. I veliki beznad će biti. Razumijete, dragi sestri i braća, mi smo pozvani slijediti Isusa Krista. Evo, onu njegovu provodenu nogu. Isusova noga krvari danas. I zato potresi, vidite, potresi, ne? I neki se pita i kaže, ne znamo što to znači, ne znamo kakvu poruku ima. Pa kako se pitaš kakvu poruku treba? Još šta ti treba da godi? Ruše se crkve, katedrale i još se ljudi pitaju, ne znamo što nam je poručeno. Nama je Gospodin rekao, kaže, bure, oluje, potresi, kaže, i njih će pomaknuti samo malo, potresi, oluje. I što će čekati? Da zvijezde padaju i da se gori sve. Što još čekamo? Bijeda i pustoš na ulicama. Vidimo ko maršira po cesti. A zabranjuje se evanđelje da se propovijeda. Vidimo kako smrt maršira po cestama. To nas ne zanima. Ne dižemo glas na to. Ne pišemo dekrete radi toga. Drage sestre i braćo, bogataš i siromah Lazar. Koji put slijedimo? Isus je odlučio put siromaštva, potpune slobode. Potpune slobode. Niko neće ostati na ovom svijetu, nitko. Sjećam se još jednu kratku epizodu, evo dok sam bio u Varaždinu, onda jedan čovjek 100 puta me zvao, a tada nisam evo niti mogao primati toliko ljudi i tako zbog mojih obveze, svega. I onda ovaj, baš je neprestano zvao i onda jedne nedelje došao. E, treba doći iz Zagreba i došao je. I ja sam stavio misu i poslije mise, kaže, ja sam taj pater koji vas malo tretira, neće mjesecima želi s vama razgovarati. I dobro, ajde, kad si tu, idemo moram govoriti. I popričali smo. On je šok doživio, jer je Gospodin pohodio,
ovaj, dok je bio na obali našeg Jadranskog mora, i on je bio tamo na obali, odmarao se ne, i Bog mu je pokazao duše pokojnika na toj obali, zalijepljene na stijeni, i počeo je urlati od straha kad je vidio zalijepljene na stijenama, ne? I on kaže, pa svi su to žive duše. I šok, on, njemu su se vrata otvorila, ne, toga života. Zamislite kolike duše su, ja poznam u Trstu, koliko ljudi dolaze, traže molitvu za oslobođenje kuća, prosto, neki ljudi su se iselili, ne mogu živjeti u kući, ne mogu spavati danima, noćima ne mogu spavati. Šetaju cijelo, čitave noće. Bračni par, njihov sin, ne mogu zaspati u toj kući, oni su morali se iseliti, jer su tamo radili abortuse, okultizmom su se bavili, tako redom. I zovu nas za blagost, za oslobođenje tih prostora. Zamislite kolike duše se zalijepe za određene prostore. Prokletstva, gdje su se zazivali duhovi, ovaj, magija, gdje ne. I ja sam rekao sada na intervju, ja se čudim, evo, biskupima, da ne se osjeća potreba da se imenuje egzorcisti u svakoj biskupi. Ja sam samo tome čudim. Koliki ljudi traže pomoć, iz cijele Europe i svijeta nas zovu i traže pomoć. I mi smo od krvi mesa. Svaka biskupija bi trebala imati, to je odgovornost biskupa. I to je godinama govorio Gabriel Lambert, najpoznatiji egzorcist. I ko će se time baviti? Zato se bave hođe, zato se bave ovih po televiziji, zato što svećenici ne vrše svoje službe. Zato što se ne sabiremo kao crkva, jedna sveta katolička apostolska crkva. I zato Isus, evo, nam govori o tome, o toj istini, gledajte. A vidite što nam Sveti Pavao kaže, Boži čovječe, teži za pravednošću, pobožnošću, vjerom, ljubavom. Što znači biti pravedan? Dati svakome ono što mu ide, što mu pripada. Ovo je pravednost. Da li ti mužu daruješ ženi ljubav koje pripada? Da li ti ženo daruješ ljubav mužu koja mu pripada? Da li roditelji dajete ljubav djeci koje pripada? Vidite bogataš kako bio nepravedan. Siroma nema za hranu, htio se nasititi mrvicima i ne daj, a ima napredak. I kako očekuješ da ćeš vječno živjeti? Sjećam se jednog bogataša u Hrvatskoj, koji je ucjenjivao jednu biskupiju i župu, kaže, sagradit ću župu, kaže, ako me pokopate u crkvi. Kad je on kardinal, biskup, ne da se pokopa, ne znam gdje, ne? I sad misli da novcima kupi, ne? Koji je to kardinal? Ne, kaže, jedan čovjek, bogataš, htio je dati crkvi novac, ne, da bi sagradio crkvu i da bi on bio pokopan u toj crkvi. Vidite kako novac pali. Razumijete? I takvih neurednih stvari imamo na preko. Nemojmo mi, dragi sestre i braće. Pravednost znači dati svakome što mu pripada. A što nam se ti Pavao kaže? Nemojte nikome ništa dugovati, nego da jedni drugi ljubite. Zamislite ovu ljepotu. E, pred tom tajnom ćemo svi biti suđeni. Pred tom tajnom. Nikome ništa ne dugovati, osim da jedni drugi ljubite. Ovo je to. Jedini sud, kako je rekao veliki Ivan, Sveti Ivan od Križa, kaže, na zalasku našeg života bit ćemo suđeni po ljubavi. Ništa te Boga drugi neće pitati, nego da li si ljubio. Ovo ćete pitati Boga. Evo ovo što sad ne čitamo. Ne? Ljubav pobjeđuje svako zlo. Evo pobožnost, pobožnost, vjera, ljubav. Znate što mi je jedan svećenik rekao za svetohranište, kaže frižider, ne, onaj frižider tamo, za presveto. I tako se stvari toleriraju. Ne kaže idu u frižider. I kako mi možemo primiti blagoslov? Evo što znači biti bogat. Kada ti si prisvojiš autoritet i tvoj autoritet ne služi nego ubija. Autoritet ne služi, nego ubija. A Isus kaže, primjer sam vam dao da vi tako činite. Kojega Boga ti služiš? Čiji ti autoritet imaš, ako ti ne služiš? Isus, Sin Boži, nama bere noge.
E, ovo je služba naše crkvi, ovo je služba nas svih kršćana. Ako želimo biti Isusova brađa i sestra, ako jednoga dana želimo doći u Kraljevstvo Božje, jer ovo je tebe do pitanja. A vidimo kako ljudi izaberu, isto radije pakao nego li da obično potpiše jedan statut i da prizna Božje djelo. Ne? A niko ne može zaustaviti Božje djelo. Bi dobar boj vjere, vidite, osvoji vječni život na koji si pozvan i radi kojega si dao ono lijepo svjedočanstvo pred mnogim svjedocima. Zapobjedan pred Bogom koji svemu život daje i pred Kristom Isusom, koji pred Poncijem Pilatom posvjedoči lijepo svjedočanstvo. Čuvaj zapovjed, neokaljeno i besprijekorno, do pojavka gospodina našeg Isusa Krista. Zapovjed. Zapovjed. Jedinu zapovjed, pred nam je gospodina ljubav. Ovo je zapovjed. Ako mi to ne čujemo, da nam je zapovjedio da ljubimo, onda mi smo gluhi i ništa ne čujemo u životu. Sve možemo imati, sve možemo raditi, ali mi ne čujemo taj tu Boži zapovjed. Jedno što? Jedno vidite kako se taj beznad stvara. Zapovjed nam gospodin da, da boj bijemo. Sad zamislite kakve su bure oluje recimo vani i vjetra recimo, ne? A Pavlo nam kaže jednu sliku, kaže dobar sam boj bio, bitku, evo, vjeru sačuvao, kaže. Vjeru sačuvao. Što to znači? Zamislite vi držite ovu svijeću ovako cijeli život. I to vani, na bure oluje. Svi vjetrovi, sve bure, i ti držiš, i ti si sačuvao neugašenu svijeću. E, to je Pavlo rekao. Ovo je naša pobjeda. Vjera i ljubav Božja. Nitko ti ne može ugasiti svijeću koju si ti dobio na krštenju. Nitko. A nemoj ti gasiti ovdje. Evo, dragi sestri i braćo, zahvalimo Bogu za sve milosti koje nam je povjerio. Ne bojimo se, ne bojimo se. Isus nam je jednom rekao za sve upravitelje, na svim razinama našega društva. Ne bojte se, kaže, ne bojte se njih. Kaže, i oni trebaju znati, nije sluga već od gospodara, niti poslanik od onoga koji ga poziva. Mi smo ovdje samo poslužitelji, a ne gospodari. Gospodar je jedini Bog. Evo, otvorimo se toj Božju svemoći u našem svakodnevnom životu. Prihvatimo Božju pobjedu u vjeri, u ljubavi i onda ćemo biti proslavljeni u Bogu, u Isusu Kristu svemu. Ne dopustimo da nas itko i išta tlači, jer to je naše dostojanstvo pred Bogom i pred vječnim životom. Neka tako bude svima nama. Amen. Ispovjedimo se.